Već tradicionalno na Badnje jutro mještani Tesličkog sela Čečava okupljaju se u porti hrama rođenja Presvete Bogorodice, odakle Badnje drvo voze kroz brojne zaseoke ovog po površini najvećeg srpskog sela u Bosni i Hercegovini. Imamo jedan stvarno lijep običaj da Badnjak odavde kreće ispred hrama gospodnjeg, jer smatramo da to tako i ide. Ovi praznici naši vezani za Božić i svaki naredni praznik i treba prvo da se obilježi u hramu gospodnjeg. Meni je posebno drago što su se mladi ljudi odazvali pozivu sveštenika i crkve, jer stvarno i budućnost i vjera i običaje naši ostaju upravo na mladim. A već na početku obilaska Badnjak se zaustavlja pred kućom porodice Tešić, koja već decenijama priprema Badnjak za Čečavsku crkvu. Badnjak sječem, kako je počet moj kod nas sjeć, sjekao sam ja, pa sad sam ja osadio 90. mi je godina, sad je naslijedio moj sin i moj unuk je došao iz Austrije baš da bi Badnjak osjekao. 31. godinu već sječemo Badnjak, djed je počeo, ja i moj sin nastavili, pa nadamo se da će i unuk krenuti našim stopama. Evo, kakva je radost Badnjak jutra i kakva je radost zapravo sjeći Badnjak koji će proći kroz čitavo selo? Znaš kakva je radost? Srce mi je veće od Badnjaka. Od zaseoka do zaseoka ispred svojih domova, mještani sa radošću dočekuju i daruju Badnje drvo. Koji svake godine dočekujemo Badnjak, okupljamo se ovdje u većem broju. Dobro dočekujemo, eto, sa porodicom i sa dubokom starosti. Svima čestitam Badnjin dan, da bude mnogo boljih dana nego proteklih. A da se tradicija u ovom mjestu sa velikom pažnjom čuva i prenosi sa generacije na generaciju, pokazuju kako Tešići, tako i brojne druge čečavske porodice. Zadovoljstvo mi je veliko da budem domaćin, ovo mi je prvi put u životu da sam domaćin Badnjaka. Tradicija je tu već unazad 10 godina. Već. Mislim da je 6. godina kako ja vozim, znači Badnjak, srce ispunjeno, na ono, današnji dan takav je, da ono, radosni smo. Ja sam tu dugo godina vozio sa svojim prijateljima, sad sam pred ovim mladim momcima. Drago mi je što oni to hoće preuzeti, da se vesele i lijepo je to od naše sela Čečave, da se svake godine okupljamo, pošto su ljudi nas drugim mjestima rade, u cijelom svijetu ne mogu da dođu, neka ovo vidje sve kako je lijep za običaj. Nakon prolaska kroz selo, Badnjak se ponovo vozi ispred hrama, gdje se služi večernje bogosluženje i obavlja obred nalaganja Badnjaka.